nakon mjesec dana napokon je stigao lanac. Inače, lančanik mi je već prije stigao, ali lanac mi je malo kasnije. Lančanik mi je došao prošli tjedan, a lanac sad, danas. Namazat ću malo starim uljem. Inače sad je lanac jako labav, ali dok motor stavite dolje i sjednete na njega, onda je baš taman, znači 2 prsta moraju ovak biti unutra. Mislim, tak sam bar vidio da treba biti za pravu krosu. Dobro, najprije ću morati na jednu vožnju da vidim kako to ide. Onda ako bude još trebalo mogu natrag malo zašpanuti. U vezi lanca sve smo riješili, sad nakon vožnje sam morao još malo zategnuti lanac. Sad još samo moram da skinem filter i da ga malo očistim. Jebem ti Kinu i Kineze, kupiš novi lanac i već si te natrag odvoji, ja. Znači ovo se gore ovako stavi. I sad tako se vidi. Sad bi tu gore trebalo ići ona kopča. Oni kao neki osigurač da vam dolje natrag ne padne. Aj kvraga. Everything that I've been doing lately, everything that I've been doing lately, so I can roll up in the new